Predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković istakao je tokom sastanka u Banja Luci sa ambasadorom Norveške u BiH Olavom Renercenom da je Srpska zainteresovana za evropske integracije, ali da je jako važno znati tačan datum početka pregovora. Višković je izrazio spremnost da se u što kraćem roku ispune sve obaveze uz poštovanje ustavnog uređenja BiH, saopšteno je izbirova vlade Republike Srpske za odnose s javnošću. Premijer Srpske upoznao je Reiner Cena o izazovima tokom pregovora o ključnim pitanjima u Bosni i Hercegovini, a posebno nakon istupa pojedinih diplomata, nakon čega se stavovi i dogovori do kojih se dođe na sastancima mnogo razlikuju od onih izrečenih u javnosti. Višković je naglasio da je najvažnije da o bitnim pitanjima odlučuju legitimno izabrani funkcioneri bez uplitanja stranih faktora koje je najveći kamen spoticanja. Govoreći o dokumentu Europske komisije Plan rasta za Zapadni Balkan, Višković je rekao da je vlada Republike Srpske razmatrala taj dokument i dala preporuke, te naglasio da se ove aktivnosti i mjere moraju sprovoditi u skladu sa ustavnim uređenjem BiH, a to znači da Savjet ministara ne može biti vlada i da određene mjere sprovode nadležni organi vlasti. A Višković i Reinercen saglasili su se da Evropska unija nije potpuna bez zemalja Zapadnog Balkana. Sagovornici su se saglasili da je dosadašnja saradnja Republike Srpske i Norveške bila dobra te izrazili očekivanje da će biti još uspješnija. Reinercen je izrazio nadu da će BiH što prije odpočeti pregovore sa Evropskom unijom, i da će biti usvojen razvojni plan rasta europske komisije on je poručio da se europa trenutno suočava sa mnogo problema ali da vjeruje da će se nakon izazovnog perioda stvari ustabiliti i da će biti sve više investicija